Dobar dan, nalazimo se u stalnom postavu prometna sredstva. 315 predmeta se nalazi u ovom našem lijepom postavu, a oko 900, malo nešto više, nalazi se u čuvaonicama muzeja. Prometna sredstva su započela kada jeste i otvoren tehnički muzej za javnost, a to je bilo 14. siječnja 1963. godine. Tada današnja podzbirka vodnog prometa postojala je kao riječno brodarstvo, pa kao što se promet dijeli na kopneni, zračni, vodni, tako se i ovaj naš stalni postav dijeli na kopneni, zračni i vodni promet. Pa za početak kažemo nešto o kopnenom prometu. Evo ovdje imamo prekrasne reprezentante, dakle stvarno divne akvizicije, 10 automobila, možemo slobodno kazati oldtimera, koji su najmanje 30 godina stari. Ovaj za nas čak će proslaviti za nekih 4-5 godina i svoj 100. rođendan. Tako imamo i električni automobil koji je proizveden kod nas u Hrvatskoj, znači domaća pamet, Vjekoslav Majetić 2010. godine, znači u tvrtci Dokin, koja je njegovo vlasništvo, sa svojom ekipom napravio je taj prekrasan električni automobil. I to je takozvana testna verzija, odnosno namijenjena ispitivanju, odnosno dorađivanju drugih modela koji će tek doći, ali u voznom stanju. Moram kazati da ideja o samom elektromobilu, odnosno električnom automobilu, nije nešto novo. Još od 1900. godine su ljudi pokušavali načiniti takav automobil. Znači, osim električkog automobila, imamo i Volkswagenovu, takozvanu Bubu iz 1974. godine, zatim imamo Maserati, isto jedna ovako sportsko-salonska linija, gdje su obje komponente, znači, ujedinjene u jednu, quattro potre, znači jedan krasan automobil, limuzina koja je došla kod nas posredstvom Republike Hrvatske. Zatim imamo jedan DKV, pa NSU RO, koji je vrlo zanimljiv tehnički, jer ima ugrađen takozvani Vankilov motor. To je onaj sa trobridnim rotacijskim klipom. Vrlo interesantan kao jedno tehničko rješenje. Zatim se tu nalazi Hansa iz 1939. godine, oldtimer, njemački automobil, tako 40 konjskih snaga, znači ima motor vrlo zanimljiv, koji je sudjelovao, znači, u različitim čak i filmskim produkcijama. Zatim Fiček Fića, Fičo kako su ga zvali, Zastava 750, proizveden u Kragujevcu, koji je bio vladar cesta nekadaše države. Iza mene se nalazi jedan prekrasan, uređeni, restaurirani Renault iz 1926. godine. Niže dole se nalazi Mercedes. Drago mi je reći da svi ovi automobili, zapravo osim Mercedesa i još niže dole ovaj američki Chevrolet, su u voznom stanju. Znači, muzej, osim ovih automobila u svojim čuvaonicama, ima još dodatnih 10 automobila koji tek trebaju vidjeti svoju svjetlu budućnosti i da ih pokažemo našim posjetiteljima. Znači, mi smo ovdje još kod cestovnog prometa, kod naših krasnih dvokolica. Imamo bicikle, naravno nisu svi izloženi ovdje, kao što se vidi. Dakle, imamo dva bicikla iz 1870. i 1875. godine, kao preteče modernih bicikla koji su uslijedili. Zatim se ovdje nalaze motor kotači, evo imamo jednu Freru talijansku, pa zatim jedan DKV, pa onda austrijski Puh, pa imamo jedno vozilo iz nekadašnje tvornice motora Zagreb, koja je postala, nažalost, političkom voljom se ugasila. Datirala je od 1950. godine, čak imala preko 200 zaposlenika. Kada se još nalazimo kod dvokolica, možemo ovdje vidjeti jedan motocikl, trosjed,
Franjo Halega je napravio, to je opet jedan muzejski iskorak, tako da kažem, to je takozvana samogradnja. To nisu serijski proizvodi, nego su namijenjeni, znači, kao pojedinačni proizvodi, kao i ove motorne saonice koje se nalaze također u postavu u kategoriji, recimo, jednog specijalnog vozila. Od tračničkih vozila u muzeju se nalaze dva tramvaja. Ovo je, nažalost, replika. Znači, nije pravi tramvaj, zagrebački tramvaj, ali je replika napravljena u mjerilu 1:1, što znači da nije niti umanjena, niti uvećana. Evo jedan interesantan detalj kod nastajanja ove replike, u njemu sam i sudjelovala, kada se trebala odrediti boja ove replike. Jer što, iz 1891. godine nisu postojale kolor fotografije i vi ste trebali se odrediti, bili su nekakvi retuši i tako dalje, i onda smo radijskim emisijama doznali od živućih tada ljudi kakve bi mogao biti boje taj konjski tramvaj, pa smo konsenzusom iz Državnog arhiva, Povijesnog muzeja, nas iz ZET-a došli do toga da bi to bila približno ova neka vrsta, evo, ciglasto smeđe boje. Dakle, grad prvi koji je u Hrvatskoj imao tramvaj, to je bio Osijek, 1884. godine, zatim je uslijedio Zagreb 1891. godine, naravno to je bio konjski tramvaj. Dubrovnik imao 1910. do 1970. godine, 60 godina su imali tramvaj. Moram kazati, za razliku od ove replike, dubrovački tramvaj je pravi, originalni. Mi imamo još jedan tramvaj, M24, dakle iz 1924. godine. On vozi, ne bi vjerovali, ulicama grada Zagreba svake nedjelje u 9:30 sati. Možete doći po besplatnu kartu i provoziti se originalnim tramvajem iz 1924. godine. A malo je poznato da na mjestu današnjeg tehničkog muzeja se nalazila remiza, i to remiza konjskog tramvaja, znači spremište konjskog tramvaja. Što se tiče tračničkog prometa, osim tramvaja, znači, imamo i dvije prekrasne lokomotive. Jedna je Gutmanova lokomotiva, nazvana Gabor 33, iz 1890. godine, vozila je na Slavonsko-Podravskoj željeznici. Znači, takvih je lokomotiva bilo više, međutim, ovo je takozvana 33. serija, kada su lokomotive služile za prevoz uglavnom drvne mase sa područja Belišća. Ona je restaurirana, rastavljena je potpuno u dijelove, tako da je danas pa skoro u funkcionalnom stanju. Ova ovdje lokomotiva iza mene, to je lokomotiva iz 1930. godine, vozila na relaciji Zagreb-Samobor, prešla negdje oko 1.000.000 km. Ko nije čuo za film Tko pjeva zlo ne misli, pa evo, mi smo ovdje i napravili lutke kako bi se dobila kompletna slika jednog vremena. Svi su bili žalosni kada se ukinula ta pruga, odnosno taj vozni red, tako da kažemo, Zagreb-Samobor, to je bio jedan izletnički vlak pun doživljaja i jedno sasvim minulo drugo vrijeme koje se, evo, neće vratiti. Ispred nas se nalazi još jedan izuzetno zanimljiv eksponat, i to originala. To je prava pravcata talijanska podmornica iz Drugog svjetskog rata, prema dokumentaciji iz 1943. godine. Nosila je po novim datumima ime Mališa. Naravno, kao originalna imala je drugačiji naziv. Ona je mogla primiti najviše u ratno vrijeme 4 člana posade. Koristila je kombinirani pogon, dizel i električni. Evo, možemo kazati da Tehnički muzej 2 do 3 puta na godinu upriliči posjet podmornici
što znači da se može ući unutra i razgledati njenu unutrašnjost. Sudbina ovakvih podmornica bila je različita, njih je bilo 26, to su ovaj takozvana CB20, neke je uzela Italija, neke Njemačka, neke su završile u Crnom moru, neke u Crnom gori, neke su potopljene, tako da je eto jedna spašena i nalazi se kod nas kao vrlo vrijedna akvizicija ovdje u Tehničkom muzeju. Ispred nas se nalazi dakle maketa Penkalina aviona iz 1910. godine. Pa zar nije zapanjujuća činjenica da jedna mala zemlja još u vrijeme Austro-Ugarske, eto kao neka, da tako kažem, pokrajina, jedan dio, je imala samo 7 godina iza prvog aviona u svijetu iz 1903. godine, braće Wright. Dakle, mi smo 1910. godine imali prvi svoj vlastiti avion. I koga je napravio? Inženjer Penkala. Sada se nalazimo kod zbirke zračnog prometa. Evo ovdje vidimo vlada jedna pa gotovo aerodromska gužva. Imamo niskokrilaca, visokokrilaca, hidroaviona, znači imamo znači zbilja i čak imamo ultralaku letjelicu, jedan od modernih aviona. Međutim, uglavnom ova gužva na našim ovim stupovima, šta dole, što gore, to su avioni iz Drugog svjetskog rata. Neki datira iz 30. godina, neki iz 40. godina, vrlo, vrlo vrijedni primjerci aviona. Što to znači? To su sve klipni avioni, dakle nisu avioni na reaktivni pogon, jer tada ih i nije ni biti bilo. Pogotovo ovaj američki avion Thunderbolt, bombarder, koji ima takozvane dvije zvijezde, 18 cilindara, koji ostvaruje jako dobre tehničke te karakteristike. Znači, može letiti na visini od 10 km, 750 km na sat mu je brzina. Zatim imamo, znači, dole po licenci rađene i ovaj Dar 9 avion, zatim trojku, ovaj Aero 3 isto vrlo vrijedan prototipa, Dar 9, dakle to su sve klipni avioni iz Drugog svjetskog rata. Ovaj ovdje je takozvana ultralaka letjelica, Ljubomir Hranjec, jedan isto ovako entuzijast, napravio je sam interesantan model letjelice i zanimljiva je po tome što ima elisu ugrađenu od traga iza kabine. Čak i ovi ovdje avioni iza nas da se malo, što bi rekli, pošmirglaju, poštela i tako dalje, mogli bi letjeti, toliko su u cjelovitom i dobrom uopće stanju. Naravno, mi se i brinemo, to nam je zadatak, da se kompletiraju dijelovi kako bi naše akvizicije izgledale što vjernije i kompletnije. Ispred nas se nalazi američko-talijanski helikopter Augusta Bell iz 1964. godine. Kad je bio kod nas primljen, bio je u voznom stanju i čak i sudjelovao u Domovinskom ratu. Kako smo rekli, za potrebe vojske, evo i muzej je na neki način dao svoj obol. Čak je bio i pogođen ispod, međutim, eto, dobro je prošao, pa su nam ga onda transportirali nazad. Ko bi rekao da će se vratiti iz rata opet u muzej? Mislim, stvarno jedna lijepa priča. Helikopter vidimo umjesto krila koje imaju avioni, ima svoju elisu, to je njegovo krilo. I ne samo jednu, nego i drugu, koja je poprečno u odnosu na ovu, kako bi se spriječilo rotiranje samog helikoptera oko svoje ose. Mogao je primiti vozača i ovaj, naravno pilota i troje članova posade. Kad je bio pun, mogao je letiti 3 sata i 20 minuta. Evo, tako da imamo osim aviona kao letjelica, imamo i ovaj jako reprezentativan naš helikopter.